Proljeće je i službeno započelo. Lijepo, ugodno i toplo vrijeme koje nas očekuje u narednim mjesecima veseli većinu ljudi. Ipak postoje i oni na koje proljeće negativno utječe. Umor tijekom dana, nesanica tijekom noći, razdražljivost, opća slabost, nezainteresiranost, glavobolje i opći pad imuniteta simptomi su takozvanog proljetnog umora. Navedene tegobe češće pogađaju žene, djecu te radno aktivno stanovništvo sa stresnim i uredskim poslovima. Težak i ubrzan način života te neuobičajene izmjene godišnjih doba u zadnje su vrijeme uzrokovali sve veći broj onih koji pate od ovog poremećaja. Tako se doktorima tijekom proljeća čak 20% svih pacijenata obraća s ovim problemom. U nekim američkim studijama koje su se provodile znači od 80-ih nadalje i u kojima se proučavao sezonski poremećaj raspoloženja, što je u biti čak jedna podgrupa kronične depresije, kažu da takvi sezonski poremećaji zahvaćaju 4 do 10% ukupne populacije u sjevernoj zemljinoj poluci, znači tamo gdje su razlike između godišnjih doba izraženije. Doktori klasične medicine naglašavaju kako za liječenje proljetnog umora ne postoji nikakav industrijski proizveden lijek, već uspješno liječenje tegoba ovisi o promjenama štetnih navika i zdravijem načinu života. Načini liječenja su prvenstveno orijentirani na nekakvu samopomoć. Znači, važan je dobar unos nutrijenata, znači da se nadoknadi ono što se tijekom zime nije unosilo, prvenstveno vitamini i minerali. Na prvom mjestu vitamin C i vitamini B kompleksa, koji su dosta bitni za metabolizam u tijelu i za adekvatno reguliranje živčanih funkcija, znači za stabilizaciju raspoloženja, za dodatnu energiju. Osim toga, važno je regulirati ritam sna. Poželjno je dobro se odmarati tijekom dana, što može uključivati ne popodnevno spavanje, nego čak i nekakav psihički odmor u smislu čitanja, opuštanja, odlaska na masažu. Na večer se preporuča rano lijegati u krevet. Znači, ako je osoba zahvaćena proljetnim umorom, poželjno je da ranije ode spavati, da se ujutro pri buđenju odmah aktivira, znači bez izležavanja u krevetu. Poželjno je uz otvoreni prozor 5 minuta razgibavanja, zatim tuširanje sa postepenim snižavanjem temperature vode do granice nelagode i zatim dobro istrljavanje ručnikom da se popravi cirkulacija. Od svega navedenog najbitnija je zdrava i uravnotežena prehrana te unos svih potrebnih vitamina i minerala za normalno funkcioniranje organizma. Preporučuje se konzumiranje sezonskog voća, tamnozelenog povrća, cjelovitih žitarica te mesa i ribe kako bi organizam dobio vitamine B kompleksa, vitamin C, željezo te dugolančane ugljikohidrate. Iako se navedeni spojevi mogu dobiti putem razno raznih tvorničkih dodataka prehrani, doktori preporučaju njihovu pažljivu konzumaciju. Kod tih dodataka prehrani moramo reći da su svakako korisni, pogotovo za nekakve oligominerale koje je inače teško naći u prehrani, ali treba biti oprezan i držati se uputstava za upotrebu. Nije poželjno uzimati više preparata odjednom, kao ni više tableta istog preparata od doze koja je preporučena na pakiranju. Također, vodeći se pravilom bolje spriječiti nego liječiti, doktori kako bi se izbjegao umor savjetuju posebnu brigu za zdravlje tijekom zimskih mjeseci. Najbolja prevencija je i tijekom zime pokušati nekakvu ravnotežnu prehranu, pokušati čim više sunca uhvatiti u zimskim danima, jer dokazano je da i sunčeva svjetlost i izlaganje svjetlosti pozitivno djeluju na simptome umora, pa čak i depresije. Naime, svjetlost potiče stvaranje veće količine dopamina i serotonina u mozgu, a ti su neurotransmiteri zaduženi za bolje raspoloženje. Osim navedenih klasičnih metoda liječenja i prevencije, neki se pacijenti u borbi protiv umora okreću komplementarnoj medicini, točnije homeopatiji ili liječenju takozvanim Bachovim kapljicama. Metode koje primjenjujem u svojoj terapiji, to je metoda homeopatije, što sam rekla, koja se temelji na svim aspektima ljudskog bića, kao što je fizički nivo, mentalni nivo, emocionalni nivo, i na temelju toga te cijele obuhvatne slike se onda daje homeopatska remedija. Također koristim i metodu Bachovim kapima, koja se isključivo fokusira na emocije, za što znamo da su najglavniji uzrok svih naših problema. Važno je napomenuti kako ove metode u liječenju ne nude univerzalnu recepturu, već individualnu. Homeopatijom se pacijentima putem razgovora dijagnosticira problem, te se potom odabire odgovarajući biljni lijek.
Dakle, postavljaju se neka smiješna i čudna pitanja, kako spavate, što jedete, kakve imate navike i tako u tom stilu. Znači, prolazi se kroz sve nivoe, kao što sam rekla, fizički, mentalni i emocionalni. I nakon toga se dobije jedna sveobuhvatna slika i onda se to prilagođava vibracijama tog izabranog homeopatskog lijeka. Homeopatija se fokusira na cjelokupnost osobe, što znači da traži uzrok i nakon toga izabire pripravak od homeopatije, to jest homeopatsku remediju. Bahove kapljice nude niz kombinacija za razne potrebe. Riječ je o potpuno prirodnim cvjetnim esencijama koje međusobnim miješanjem nude oko 2 milijuna različitih pripravka. Bahove kapi, to je metoda koju je osmislio Edward Bach, liječnik, i koji je na temelju karakteristike i osobnosti naših osjećaja pronašao 38 vrsta cvjetova od kojih se rade esencije. 37 vrsta je od cvjetne su esencije, a jedna je od izvorske vode. I na temelju toga izabiru se esencije i može se napraviti preko 2 milijuna kombinacija esencija da se pokriju sve ljudske emocije naše. To da je uspješna, nema nikakvih nuspojava, prirodna je i mogu ju koristiti sve dobne skupine. Također važno je napomenuti kako ukoliko vas simptomi muče duže vrijeme, a ne samo u proljetnim mjesecima, mogli biste imati problema s nekom težom bolešću. U tom vam slučaju doktori preporučaju hitan odlazak na pregled kako bi se na vrijeme izliječili.